Strahovi su sakriveni u bocama od piva. Osjećam se poput staroga ormara kojeg su pojeli crvi i se škripi dok dišem. A dok kašljem, sačuvaj me Bože, proglasite neku nepogodu i spasite stanovništvo. Najbolje se osjećam noću, uz piće. Jeftinije je i puno je bolja zabava. A muzika uvijek odgovara. Ja slušam klasike na 3. programu. Sumanuti sati uz muziku i pivo. Svi moji strahovi su sakriveni u bocama od piva. Zvao bih neke ljude da im kažem nešto, ali ljudi spavaju ili se pretvaraju. Kolektivna svijest ne bira način da zajebe pojedinca. Diogen je bio u pravu i Neron je bio u pravu. Svaki od njih je bio na neki svoj način u pravu, a na mome radiju su noćne vijesti. I Mozart će pričekati još da nafta poskupi još malo. I Beethoven će pričekati da negdje ubije još 100-tinjak ljudi, dok crvi napreduju u svome pohodu. Moji strahovi sakriveni u bocama od piva samo čekaju da svane. Hvala vam. Predstavit ću večeras svoj opus. Ovo mi je jedan od ipak malo drugačijih nastupa u mome životu. Prije 10 godina je sve počelo. I vi ste večeras u mome domu. Osjećam kao da sam dio Močvare. U Močvari sam sa svakom svojom knjigom imao nastup. I Močvara nikad neće znati koliko sam mi zahvalan na tome. Molim vas svi jedan veliki pljesak za ove zidove ovdje. Hvala vam. Evo, predstavit ću iz svake knjige po par pjesama, pa ćemo onda za neki kazan pola sata ću pročitati nekoliko stvari iz ove nove knjige. Oženjeni i rastavljeni. Imam povod specijalno za ovu stvar iz moje prve knjige. Znam neke koji su oženjeni, a znam neke koji su se već rastali. Često sam u prilici da mi se jedni i drugi žale zbog svoga statusa. Iako ja nemam nikakvog iskustva, jer se još nikada nisam ni ženio, ni rastavljao. Uvijek rado popijem koje piće sa tom kritičnom masom našega društva. Kad mi se izjadaju svi oženjeni pokajnici i kad mi se isplaću svi rastavljeni patnici, ja pomislim, dragi Bože, koliko usamljenih ljudi. Zato uvijek platim još jednu rundu da popričamo još malo, jer ja sam usamljen isto kao i oni. Ipak, u neki kasni noćni sat, ja ću iz lokala izaći nasmijen, pazeći pri tome da me ne vide ni oženjeni, ni rastavljeni. Hvala. Mario je spomenuo to gore Novo proljeće od kojeg sam se tamo pojavio i pročitao ovu pjesmu i ta neka nagrada je kao pogurala cijelu stvar. Ovu pjesmu sam pročitao jedan od mojih prvih stvari. Dani kad ti ništa nije važno. U danima kad ti ništa nije važno, pališ novu cigaretu prethodnom i malo kašlješ zbog te ludosti. Zasuzi ti lijevo oko i nakon njega i desno, ali svejedno se nastavljaš gušiti u dimu. To ti odgovara, jer sad su došli dani kojima ti nije važno što radiš. Tih dana sve se poklopi. Nema poziva na kojeg se želiš javiti i nema posla kojeg moraš obaviti. Tih dana ostaješ duže u krevetu, jer svi ljudi koje znaš trenutno su vrlo zauzeti. Svojim muževima i svojim ženama i svojom djecom i svojim karijerama koje su još u začetku i samo je pitanje vremena kad će poslati blistave. Svi ti, dragi ljudi koje znaš, zauzeti su svojim traumama i skrivanju istih. Ti nemaš ništa od svega toga, pa ostaješ u krevetu dokle god želiš sa mislima kako ništa od svega toga i onako nije toliko važno da bi ti žalio za propuštenim. Ustaješ da otvoriš prozor
i griješiš ako misliš da je jedan udarac dovoljan. I zato udaraš sve dok zidovi ne promijene boju i smiješ se bezobrazno i slobodno i živiš dane kad ti ništa nije važno. Pozdravljaš ljude koji su se okupili ispod toga prozora i pljuješ na njihove traume i na njihove karijere. Šalješ polibac njihovim monstrumima dok oni upiru prstom u tebe. Povlačiš se natrag u svoju sobu u kojoj su zidovi promijenili boju i nastavljaš držati u neizvjesnosti sve one koji očekuju tvoj pad. Dok pališ novu cigaretu, pitaš se koga će prvog poslati do tebe. Hvala.